Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u video lekcije u okviru nastavnog predmeta matematika za peti razred. Naziv današnje lekcije je krug i kružnica. Moje ime je Elvisa Sekulić. Za današnju lekciju potrebno je pripremiti bilježnicu, pribor za pisanje i geometrijski pribor. Potreban vam je šestar i ravnalo. Kod primjera zaustavite video lekciju i pokušajte zadatke riješiti sami. Za vježbu riješite zadatke za samostalni rad, a po potrebi se vratite i pogledajte video lekciju ili dijelove video lekcije ponovo. Nakon ove video lekcije moći ćete prepoznati, imenovati, opisati i crtati krug, kružnicu i dijelove kruga i kružnice. Također moći ćete zapisivati dijelove kruga i kružnice koristeći se odgovarajućim matematičkim oznakama. Zanimljivost iz povijesti. Simbol olimpijskih igara su olimpijski krugovi. Oni se sastoje od pet međusobno povezanih krugova različitih boja. Krugovi su se prvi put pojavili nakon igara u Stockholmu 1912. godine, kada je pokretač modernih olimpijskih igara, Pierre de Coubertin, taj simbol nacrtao na vrhu pisma jednom kolegi. On je izabrao pet obojanih krugova kao simbol pet naseljenih kontinenata svijeta, pritom računajući Ameriku kao jedan kontinent. Nije naznačio koja boja simbolizira koji kontinent, ali je istaknuo da svaka od država koje su sudjelovale na olimpijskim igrama na svojoj zastavi ima najmanje jednu od boja koje se nalaze na službenoj olimpijskoj zastavi. Motiv krugova izabran je kao simbol kontinuiteta i cjelovitosti. Predmeti kružnog oblika svuda su oko nas. Kotači, kolači, tanjuri, prometni znakovi, dio su našeg svakodnevnog života. U ovoj ćeš temi ponoviti ono što već znaš i naučiti nešto novo o krugu, kružnici i njegovim dijelovima. Za konstruirati kružnicu ili krug potreban nam je geometrijski pribor, ravnalo i šestar. U bilježnici nacrtamo točku koju označimo slovom S. Zatim nacrtamo jednu dužinu, te u prostor šestora uzmemo duljinu te dužine. Kružnicu ćemo nacrtati tako da oštricu šestora zabodemo u točku S koju nazivamo središte kružnice, a zatim drugim vrhom šestora ostavljamo trag po papiru sve dok ne nacrtamo cijelu kružnicu. Na isti način konstruiramo krug. Crtamo ga tako da oštricu šestora zabodemo u točku S koju nazivamo središte kruga, zatim drugim vrhom šestora ostavljamo trag po papiru dok ne nacrtamo kružnicu. Nakon toga obojimo dio ravnine omeđen kružnicom kojeg nazivamo krug. Nacrtamo točku S u ravnini i sve točke jednako udaljene od te točke S nazivamo kružnica. Kružnica je skup svih točaka ravnine jednako udaljenih od točke središta. Kružnicu označavamo malim slovom K. Središte kružnice je točka u ravnini od koje su jednako udaljene sve točke kružnice. Nacrtamo li točku na kružnici i dužinom spojimo s točkom S, dobit ćemo dužinu koju nazivamo polumjer ili radijus. Označavamo ga malim slovom R. Kažemo da je kružnica potpuno određena svojim središtem i polumjerom.
Krug je dio ravnine omeđen kružnicom. Krug je skup svih točaka ravnine omeđen kružnicom, uključujući i točke kružnice. Označavamo ga velikim slovom K. Kažemo da je krug potpuno određen svojim središtem i duljinom polumjera. Odredimo pripadaju li točke A, B, C, D, E, F i S kružnici. Sada možete zaustaviti video i provjeriti jeste li točno riješili ovaj zadatak. Kružnici pripadaju sljedeće točke. Samo one koje se nalaze na kružnici, odnosno koje su jednako udaljene od središta kružnice. Prema tome kažemo da je točka C element skupa točaka koje pripadaju kružnici i točka F je element skupa točaka koje pripadaju kružnici. Kružnici ne pripadaju točke koje se ne nalaze na kružnici. To su točke A, B, E, D i S. Kažemo da točka A nije element skupa točaka koje pripadaju kružnici, točka B nije element skupa točaka koje pripadaju kružnici, točka E nije element skupa točaka koje pripadaju kružnici, točka D također nije element skupa točaka koje pripadaju kružnici, a posebice naglašavam da točka S, koja je središte kružnice, nije element skupa točaka koje pripadaju kružnici. Riješimo još jedan zadatak. Sada možete također pauzirati video, te nakon rješavanja zadatka provjeriti jeste li točno riješili zadatak. Odredimo pripadaju li točke A, C, D, E, F i S krugu. Krugu pripadaju sve točke ravnine koje se nalaze na kružnici i unutar ravnine omeđen kružnicom. To su točke A, C, E i S. Matematički kažemo da je točka A element skupa točaka kruga, točka C je element skupa točaka kruga, točka E je element skupa točaka kruga i točka S, koja je središte kruga i kružnice, je element skupa točaka kruga. Krugu ne pripadaju dvije točke. One se ne nalaze ni na kružnici, ni unutar ravnine omeđen kružnicom. To su točke D i F. Kažemo, točka D nije element skupa točaka kruga i točka F nije element skupa točaka kruga. Nacrtajte u bilježnici jednu kružnicu, označite joj središte točkom S i na kružnici označite jednu točku A. Ravnalom spojite te dvije točke u dužinu SA. Dužinu označite malim slovom R. Dužina koja spaja središte i neku točku na kružnici naziva se radijus ili polumjer kružnice. Dužinu SA nazivamo polumjer ili radijus, a izmjerimo li mi duljinu te dužine, označit ćemo ga slovom R i reći ćemo da je to duljina polumjera. Dakle, duljina dužine SA je jednaka radijusu, odnosno duljini polumjera. Ravnalom smo izmjerili duljinu te dužine i u mom primjeru radijus iznosi 2,5 cm. Kažemo da je ovo kružnica središta S i radijusa 2,5 cm. Polumjer je dakle dužina koju su krajnje točke, središte i bilo koja točka kružnice.
Nacrtajte zatim jedan krug. Označite mu središte točkom S i na kružnici označite jednu točku A. Spojite dužinom točke S A i kažemo da je dužina S A polumjer ili radijus kruga. Izmjerimo li mi duljinu dužine S A, dobit ćemo duljinu polumjera, odnosno duljina dužine S A jednaka je duljini polumjera kruga. U mom slučaju duljina polumjera kruga iznosi 27 mm. Označavamo krug velikim slovom K, kažemo da je određen točkom središta i radijusom 27 mm. Zadatak za vas. Nacrtajte kružnicu središta S i radijusa 4,5 cm, te na svojoj kružnici označite dvije točke, točku C i točku D. Nakon toga izmjerite duljine dužina SC i SD. Sada možete zaustaviti video, te nakon što nacrtate zadano, ponovo ga pokrenite. Nakon što ste nacrtali kružnicu, označili točke C i D, nacrtali dužine SC i SD, izmjerili ste ih i možete zaključiti sljedeće. Da je duljina dužine SC 4,5 cm, a da je duljina dužine SD također 4,5 cm. Možemo izvući zaključak. Svaka dužina koja spaja središte kružnice s točkom na kružnici jest polumjer kružnice, a duljine tih dužina su radijusi. Nacrtajmo novu kružnicu. Na kružnici označite točke A i B, te točke C i D. Spojite dužinom točke A i B, te spojite dužinom točke C i D na način da ta dužina prolazi kroz središte kružnice. Dužina AB nazivamo tetivom. Tetiva je dužina čije su krajnje točke bilo koje dvije točke kružnice. Izmjerimo li mi duljinu te dužine, zapisat ćemo da je duljina dužine AB duljina tetive. Nakon što smo spojili točke C i D dužinom CD na način da dužina prolazi kroz središte kružnice, kažemo da smo nacrtali promjer kružnice. Promjer je dužina čije su krajnje točke bilo koje dvije točke kružnice, a koja sadržava središte kružnice. Promjer kružnice označavamo malim slovom d i zovemo ga dijametar. Duljina promjera, odnosno duljina dijametra, jednaka je zbroju dvaju polumjera. Isto vrijedi i za krug. Nacrtajte jedan krug i na njemu označite dvije točke A i B i spojite ih dužinama. Zatim nacrtajte dvije točke E i F i spojite ih dužinom na način da dužina EF prolazi kroz središte kruga. Dužinu AB nazivamo tetiva. Izmjerimo li mi duljinu te dužine? Izmjerili smo duljinu tetive. Zatim, izmjerimo li mi duljinu dužine EF? Reći ćemo da smo izmjerili duljinu promjera kruga. Promjer kruga ili dijametar jednak je zbroju duljina dvaju polumjera. Nacrtane su dvije kružnice sa zajedničkim središtem, a različitim polumjerima.
Takve kružnice nazivamo koncentrične kružnice. Njih možemo nacrtati da oštri dio šestera stavimo u jednu točku ravnine, točku S, nacrtamo prvu kružnicu, zatim povećavamo raspon šestera i nacrtamo drugu kružnicu. Koncentrične kružnice su kružnice u istoj ravnini koje imaju zajedničko središte, a različite polumjere. U prirodi koncentrične kružnice možemo vidjeti kada kapnemo kap vode na mirnu površinu, vode. Kap koja dodirne površinu bit će središte kružnice, a valovi koji nastaju su koncentrične kružnice. Također ih možemo naći u poprečnom presjeku drveta. Granice godova izgledaju gotovo kao koncentrične kružnice. Stabla koja rastu uspravno, njihovi godovi su koncentrični. Ovdje su nacrtana dva kruga koja imaju zajedničko središte, a različite polumjere. Prvi krug smo označili slovom K1, a drugi krug slovom K2. Dio ravnine koji se nalazi između dva kruga, u ovom slučaju je obojen žutom bojom, nazivamo kružni vijenac. Kružni vijenac je dakle dio ravnine omeđen dvijema koncentričnim kružnicama. Nacrtajte krug i kružnicu. I na kružnici i na krugu označite dvije točke, točke A i B. Dio kružnice omeđen bilo kojim dvijema točkama kružnice naziva se kružni luk. I na krugu i na kružnici crvenom bojom označen je kružni luk AB, a plavom bojom kružni luk BA. Kružni luk označavamo na sljedeći način. Zapišemo točke A i B i iznad njih jedan mali luk. Kada čitamo kružni luk, čitamo ga suprotno od smjera kretanja kazaljke na satu. Dakle, crvenom bojom je označen kružni luk AB, a plavom bojom kružni luk BA. Nacrtajmo jednu kružnicu i njen promjer. Krajnje točke promjera dijele kružnicu na dvije polukružnice. Polukružnica je kružni luk omeđen krajnjim točkama promjera. Zatim nacrtajmo jedan krug i njegov promjer. Taj promjer dijeli krug na dva polukruga. Crvenom bojom je označen jedan polukrug, a plavom bojom drugi polukrug. Dio kruga omeđen promjerom i polukružnicom nazivamo dakle polukrug. Nacrtajmo jedan krug i dva polumjera. Obojajmo dijelove kruga koji su omeđeni s dva polumjera i kružnim lukom različitim bojama. Dobili smo dva kružna isječka. Plavom bojom je označen jedan kružni isječak, a crvenom bojom drugi kružni isječak. Kružni isječak je dio kruga omeđen dvama polumjerima i pripadajućim kružnim lukom. Iz svakodnevnog života primjer jednog kružnog isječka je komad nekima najomiljenijeg jela pice. Nacrtajmo ponovo jedan krug. Na njemu označite jednu tetivu te obojajte različitim bojama dijelove kruga koji su omeđeni tetivom i pripadajućim kružnim lukom.
Ti dijelovi kruga nazivaju se kružni odsječak. Plavom bojom je označen plavi kružni odsječak, crvenom bojom drugi kružni odsječak. Oba kružna odsječka omeđena su tetivom i pripadajućim kružnim lukom. Za kružni odsječak kažemo da je dio kruga omeđen tetivom i pripadajućim kružnim lukom. Najbolji primjer je kada kruh kružnog oblika odrežemo nožem i kažemo da smo odrezali odsječak kruha. Nakon odgledane video lekcije možete riješiti zadatke upisivanjem kratke poveznice u alatnu traku pretraživača bit.ly/kruznica-krug1 ili očitavanjem QR koda. Na toj poveznici nalazi se kratki kviz u Learning Appsu. Očitavanjem drugog QR koda ili upisivanjem kratke poveznice bit.ly/kruznica-krug2 možete riješiti zadatke u alatu dinamične geometrije GeoGebra. Nakon što riješite kviz i zadatke u GeoGebri, procijenite svoje znanje upisivanjem kratke poveznice bit.ly/kruznica-krug3 ili očitavanjem QR koda. Nadam se da ste uspješno usvojili gradivo i da vam je ova video lekcija bila zanimljiva. Lijep pozdrav svima!